Evo jedan kratki update, ovo smo vidjeli večeras u toku live streama, međutim ovo želim pokazati svima, zato jer bi moglo možda koristiti nekome, ali ću vam samo reći da ću vam ja to pokazati, a vi onda napravite sa sebe s tom informacijom što god vi želite, zato jer ovdje ništa nije financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično, vi radite što god vi želite na ovom kripto tržištu, neka svaka odluka bude isključivo vaša, pustite vi mene i moja razmišljanja. Moje osobno mišljenje je da je ovo jedan bonus, da je ovo jedan plus, pa eto, kome se koristi, neka koristi, kome ne, neka koristi neke druge. Ono što vam želim pokazati je da je nakon nekog vremena mjenjačnica Mexc opet stavila 0% spot maker fee i 0% futures maker fee. Ovo nije bilo sad neko vrijeme, sigurno jedan mjesec dana nisu imali, međutim evo opet su stavili 0%, pa eto svi vi koji možda volite uštediti neku dodatnu kintu, svi vi koji više puta u danu nešto kupujete, prodajete, kupujete, prodajete, a znali ste da MEX C ima fee na ove opcije, evo sada da znate od jutros, od kad sam ja primijetio jutros jučer, opet nema. Koliko će trajati 0%, jedan dan, jedan tjedan, jedan mjesec, nemam pojma zaista koliko, po nekim našim iskusima, to je do sada uvijek trajalo otprilike nekoliko puta po mjesec dana, onda opet stave neki fi, tako da evo možda nas i ovaj put posluži sreća, možda opet bude nekoliko tjedana lagano 0%. Ha bože moj, zašto bi dali ikom išta ako ne moramo?